ali ja nisam fire, ja vam nemam čim ništa. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija, prvi na mjestu događaja, uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodin, laž. Vlada rješava problem Ljubljanske banke, reže PDV na novine, a možda i na hranu. Sindikati najavili masivne prosvjede u metropoli za praznik rada. Štimac objavio popis za Srbiju, branio Samira, hvalio Modrića. Dobro vam večer, moje ime je Matija Trupinović, a vi slušate Soundset danas. Dobre vijesti za sve nakladnike novina, a potencijalno dobre vijesti i za nas ostale. Smanjuje se PDV na tiskovine, a ministar Linić najavio je moguće smanjenje stope PDV-a na još neke prehrambene artikle. Najavljeno učinjeno, stopa PDV-a za dnevne novine smanjena je na 5% i to zbog lošeg stanja na medijskom tržištu. Premijer Milanović. To je zadnja stvar koju u smislu popuštanja poreznog pritiska vlada može učiniti za izdavaštvo. Sad zaista moraju dalje sami tražiti unutarnje rezerve i konkurentnost na tržištu. Dakle, to je erga omnes prema svima. Svi izdavači će od toga imati nekakve koristi ili mali predah, ali nakon toga opstaće samo oni koji ozbiljno rade posao, koji znaju gdje treba štedjeti i gdje treba ulagati. A ministar financija Linić onda je najavio mjeru koja bi mogla olakšati život i puno širem krugu ljudi od nakladnika novina. Moram napomenuti da intenzivno razgovaramo sa Ministarstvom poljoprivrede i sektorom proizvodnje hrane oko razmišljanja da možda još neke stope za hranu smanjimo sa 25 na 10. Vrlo težak razgovor jer su zahtjevi negdje preko 2,5 milijarde kuna za smanjenje i to je u biti ograničavajuće za naš proračun 2013. Od 1. srpnja se na izvoz i uvoz unutar EU neće naplaćivati PDV, što bi u 2013. moglo značiti oko pola milijarde kuna manje u proračunu, no od 2015. će se naplaćivati PDV na transakcije s nekretninama i građevinskim zemljištem. Soundset danas. Nakon dva desetljeća Hrvatska i Slovenija napokon su se dogovorili na koji će način riješiti problem Ljubljanske banke. Prednost za Hrvatsku je što Slovenija pokreće postupak ratifikacije našeg pristupnog ugovora. Napokon je riješeno i kompromis je postignut. Nitko nije znao da je ministrica vanjskih poslova parafirala memorandum, no pred Banske dvore je došla s osmijehom na licu. Sad ćete od nas već čuti. Dobre su vijesti. A to u prijevodu znači da će se vlada pobrinuti za zastoj svih postupaka koji se na sudovima vode protiv Ljubljanske banke, te da će se dug rješavati u sklopu dogovora o sukcesiji, kao što je Slovenija i tražila. Za premijera Milanovića memorandum nije štetan. Lazimo u dobroj vjeri, dakle probat ćemo pregovarati najbolje što možemo. Nismo baš ovih 20 godina bili pretjerano uspješni. Vidjet ćemo šta možemo napraviti u okviru pregovora o sukcesiji. Činjenica je da jedna i druga strana prepoznaju da taj problem postoji, da nekakav dug postoji. Vidjet ćemo dokle možemo. Dakle, Hrvatska ne misli izigravati ono što je potpisala. Dok sam predsjednik vlade, to se neće dogoditi. Memorandum će premijeri potpisati u ponedjeljak u Mokricama. Bivši ino ministar HDZ-ov Gordan Jandroković pozdravlja što je vlada uspjela dogovoriti ratifikaciju sporazuma, no postoji veliko ali. Riječ je naravno o dijelu memoranduma koji predviđa zastoj postupaka na hrvatskim sudovima. Dvije hrvatske banke moraju obustaviti sve sudske postupke, sve sudske radnje vezane za rješavanje devizne štednje. I mi u ovome trenutku ne znamo što to točno znači, koliko će trajati taj zastoj i da li je on možda na mala vrata uvođenje u stvari odustajanja od tužbi u slučaju prenesene devizne štednje. Soundset danas. Čak dva ministra i jedan zamjenik našli su se posljednjih dana na udaru raznih tijela zbog mogućih kršenja zakona, no dobra je vijest da to premijera previše ne uznemiruje. Za sve primitivce. I dalje se nastavlja afera s ministrom turizma Ostojićem oko kupoprodaje zemljišta u općini Bale. Dok se on nemušto pokušava izvući, naš premijer s lakoćom komentira. Ne znam dovoljno, vidim da je postojala transakcija, da je nešto kupljeno. Ne vidim tu nikakve elemente kaznenog djela. A je li bilo nekakvih insajderskih informacija, utjecaja, pritisaka? Ne mogu o tome govoriti. U ovom trenutku to ne znam.
Povjerenstvo za sukob interesa će se zato zabaviti s ministrom Jakovinom i zamjenikom ministra zdravlja Cesarikom. S ministrom zato jer nije na vrijeme prenio vlasništvo u tvrtci, a s Cesarikom jer je sjedio u tri nadzorna odbora državnih tvrtki, iako zakon dopušta samo dva. Obojica su bila na vladi. Pustite da institucija radi svoj posao, da pače, ali neće da dogada. Samo kratko. Neka povjerenstvo prvo odradi svoj posao, pa ćemo onda govoriti. Ili mislite o presumpciji krivnje? Premijer pak smatra da nisu počinili ništa nečasno. Ja sam oduvijek imao problema sa tom zabranom da vladini dužnosnici predstavljaju državu kao vlasnika bez naknade. Vlasništvo jednako odgovornost. Prema tome radi se o nečem što ne da je na jako dugačkom štapu, nego uopće pitanje na štapu. Ministar Jakovina isto priča. Čovjek je napravio propust, zakasnio je. I SDP zakasnio. I onda traljavo objašnjavao što se dogodilo. Soundset danas. Sindikati najavljuju veliki prosvjed na glavnom zagrebačkom trgu. Naravno, održat će se na međunarodni praznik rada 1. svibnja. Čelnici 5 sindikata ističu da aktualna vlada provodi istu ekonomsku politiku kao i ona bivša, te da stoga nemaju izbora. Moraju prosvjedovati. Predsjednik Saveza samostalnih sindikata Hrvatske Mladen Novosel. I ono što je očito sa svima vidljivo, da je u Hrvatskoj očito na dijelu pokušaj rastakanja socijalne države i upravo protiv toga ustaju sindikalne središnjice realnog, odnosno privatnog i javnog sektora. Sindikati pozivaju da im se na prosvjedima priključe svi obespravljeni građani od srednjoškolaca do umirovljenika. Ilim Rivić pak kaže da bi ih građani trebali podržati jer su oni za razliku od političara čistog obraza. Jer sindikati su najčistitiji dio hrvatskog društva. Kod nas nema pljački, nema nikoga u Remetincu, nema prekoračenja ovlaštenja, nema zloupotreba, nema pedofilije. Ministar rada Mirando Mrsić sindikata je pozvao da sjednu za stol, ali je pritom istaknuo i kako je prioritet održavanje proračuna. Bez obzira što se bude događalo, kako se bude događalo, opet ćemo morati sjesti za stol i ono što je sasvim sigurno, ulica neće riješiti probleme Hrvatske, možemo je riješiti samo tako da sjednemo za stol i da se dogovorimo kako dalje. Soundset danas. Kroz hrvatski kvalifikacijski okvir radnicima će se podebljati životopis, a time i mogućnost zapošljavanja kako u Lijepoj našoj, tako i u Europi. Barem u to vjeruju u Ministarstvu obrazovanja. Kako ističu, potrebno je jasno odrediti koje su kvalifikacije potrebne za određena zanimanja, a s time onda uskladiti sustav obrazovanja. Ministar Željko Jovanović u više navrata dao do znanja da se voli slikovito izražavati. Isto je učinio i prilikom predstavljanja internet stranice HKO-a. Hrvatski kvalifikacijski okvir opisao je kao ormar sa 8, odnosno 10 ladica, u koji su smješteni svi ishodi učenja. I svaki učenik, njegov roditelj, može otvoriti jednu ladicu i vidjeti koji su ishodi potrebni da bi stekao tu kvalifikaciju. Jednako tako, svaki poslodavac može otvoriti ladicu i vidjeti što se u njoj nalazi i utjecati na promjenu ishoda učenja koji su potrebni da bi se stekle kompetencije koje će omogućiti kvalitetno radno mjesto i ispunjavanje obveza na tom radnom mjestu. Istaknuo je i kako nije riječ o potezu koji se može provesti preko noći. Naime, punjenje registra trajeće barem 2 godine, no ukoliko se ostvare željeni rezultati, čekanje će se isplatiti. Ministar rada Mirando Mrsić najavio je kako od 1. srpnja više neće biti radnih knjižica kakve smo do sad koristili. Dakle, one sive knjižice odlaze u povijest. U Zavodu za mirovinsko osiguranje se počinje voditi evidencija na drugi način, dakle elektronska radna knjižica, i jedna od novosti je da će se u te elektronske radne knjižice upisivati i formalna i neformalna zanimanja i vještine, sve ono što radnik tijekom svog rada stječe ili radom u tvrtci ili nekim dodatnim obrazovanjem. Sve dodatne informacije o HKO-u pronaći ćete na danas pokrenutoj web adresi kvalifikacije.hr. Soundset danas. Još nas 2 tjedna dijele od utakmice za koju se traži karta više. Hrvatska i Srbija na Maksimirskom će travnjaku zaigrati 22. ožujka, a izbornik Štimac objavio je popis odabranih za taj ogled. Izbornik Igor Štimac objavio je imena 26 reprezentativaca na koje računa u utakmici sa Srbijom. Na njemu je i Dinamov Samir, koji se nedavno opet proslavio vožnjom u pijanom stanju. Ljude najlakše prekriže, znate. To može svako. Ajmo vidjeti ko može izvući dobro iz ljudi, kojih može unaprijediti, kojih može potaknuti da daju ono najbolje što od sebe mogu. Ja nisam od onih koji ljude odbacuju, niti ih križaju.
Inače, brazilski Hrvat je na Facebooku napisao: izbornik mi je ukazao povjerenje jer zna da se kvaliteta sportaša ne mjeri za vrijeme slobodnih dana, već onim što on daje za klub, reprezentaciju te navijače na terenu. Osvrnuo se Štimac i na Luku Modrića i sjajan nastup u dresu Reala protiv Manchester Uniteda. Luka je sve rekao na terenu, odgovorio svima koji su stavljali upitnike pred tamo gdje upitnicima nema mjesta. Možemo biti veseli, ponosni na njega i samo očekivati da ovo bude jedan podstrek svima nama za daljnji rad. Soundset danas. Vrijeme. Sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Jutarnja temperatura između 4 i 9, na Jadranu od 10 do 14, a najviša dnevna između 11 i 17 stupnjeva Celzijevih. Soundset danas. Sam se danas realizirao Alen Završki, novinari Bruno Perić, Ante Ljubičić, Aleksandar Ajdarić. Sam se danas uredio Matija Trupinović. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.